Kako obnoviti potresom uništeno stočarstvo na Banovini? Uzgoj autohtone pasmine svinja, banijske šare, idealno je rješenje, tvrde stočari. Naglo zatopljenje u samo nekoliko dana sigurno će, kažu stručnjaci, nepovoljno utjecati na ozime usjeve, pšenicu i ječam. Zašto poljoprivrednici koji proizvode prodaju mljekomatima, jajomatima i sličnim uređajima moraju uvesti fiskalizaciju i je li ona pravedna? Obišli smo gospodarstva istarskih ovčara i kozara. Najviše je istarskih ovaca, izvrsne su za meso i mlijeko koje ovčari prerađuju u vrhunske sireve. Unatoč niskim cijenama mlijeka ima u Hrvatskoj i dobrih mljekara. Pranjići iz Drenovaca drže 90 grla stoke, među kojima i 40 muznih krava. Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Plodove zemlje. Ovdje na Baniji ili na Banovini, kako vam god drago, poljoprivrednici i stočari pokušavaju nakon potresa uz puno truda i muke vratiti barem privid normalnog života i nije im lako. Razoreno je 2000 štala i gospodarskih objekata, pa i u ovom selu Strašniku ovdje iza mene. Polomljeno je 250 traktora i priključaka, stotinu ratara prijavilo je štetu na poljoprivrednim usjevima. No problem je što svi koji od poljoprivrede žive, takvih je na Baniji puno, ne mogu čekati. Stručnjaci kažu da je među rješenjima sigurno ekstenzivno stočarenje, dakle sustav krava, tele ili uzgoj autohtonih pasmina životinja. Banijska šara svinja jedna je od njih, a na Baniji se ta pasmina uzgaja više od 100 godina. Ajmo, ali idemo to rijeko, idemo ovdje dalje, idemo dalje. Na mladima bi trebao ostati svijet, pa ne čudi da je Alen gospodarstvo prije nekoliko godina preuzeo od oca Mladena, predsjednika udruge uzgajivača banijske šare svinje. Ne, nema struje, je. Bavimo se uzgajem svinja, banijske šare. Imamo 21-22 krmače, 5 nerasta. Jedan dio smo prodali, otišao je sad za Božić, za odojke, za koljevine i tako. Drugi dio nam je ostao u pripremi za proljeće. Perspektive ima. Radimo na veliko, planiramo i na proširenju toga, tako da ove godine planiramo do 50 komada krmača ići. Plus nerasti uz to. Je, svako mi je teško. Ja sam evo imao sreću da je ovdje kod mene novo građeno, pa je ostalo. Ispadao neki prozor van, to nije uopće zanemarujuće. Evo vidite ova nasuća, ona je pala koja je napravila pre 2 godine. Međutim, ljudi kad vi skupljate po voćnjacima, po šumama, šumarcima, imam dojave da ima krmače koje su otišle u šumu i čekaju, treba se oprastati, ne mogu naći. Uz potporu udruge drugih svinjogojaca iz struke, banijska šara svinja uz turopoljsku i crnu slavonsku priznata je kao treća autohtona pasmina svinja u Hrvatskoj. Sad kad nakon potresa treba obnoviti uništeno stočarstvo, banijska šara svinja bi, smatra Mladen, mogla za mala gospodarstva biti idealno rješenje. Ljudi to traže, međutim, koje sve autohtone svinje, narednih 5 godina imamo poticaje nešto većih od ovih svinja što je. Međutim, s ovim sada, evo, što daju hranu, što se ovo sve skupa desilo, to je daleko veći poticaj da bi se ljudi to s time više bavili i da to na neki način još malo stimulira i da ta svinja dođe na jedno veće vidjelo da se omasovi i ta svinja je koja je sasvim drugačijeg mesa, ukusa i svega, ako se hrani domaćom hranom, samo je u stvari u tome što se mora duže malo hraniti. Ona je na jedan način brend grada Petrinje i područja Banovine i mi ćemo i dalje inzistirati i grad Petrinja subvencionira svako grlo banijske šare sa 1500 kuna godišnje. Uz državne potpore, to je značajna mjera koja praktično daje u startu prednost toj pasmini na ovom području. A čekat ćemo da stane podrhtavanje, to su nam i rekli svi da čekamo, pa ćemo krenuti ponovo obnovu. Kuće, štale, ponovo nabavka, dalje šta budemo mogli, to ćemo vidjeti. Na prozoru u kuće Tomislava Stanića u Strašniku, u epicentru najjačeg potresa, crvena je naljepnica. U kuću Stanići ne mogu, već 4 tjedna žive u kontejneru. Napukli su i zidovi štale, ali još je sigurna za životinje.
U štalikama nas vodi Tomislav, dva su konja, krava, jedno lane i nekoliko banijskih šari svinja. 4 sam imao stare, nerasta i 4 sam mlade ostavio za dalje. Pa 2 godine, 2,5 godine. To smo krenuli, to je krenuo u Petrinji od mladena, pa smo svi onda se pomalo, prijatelji smo, pa smo svi pomalo. Ja sam planirao ove godine da bi na 10 išao. Dobar je poticaj, država da poticaj, grad da poticaj, a mislim u ostalom svinju se da prodati, dobro je za proizvodnju, dobro. I to je u stvari za ovaj kraj gdje ljudi nemaju puno zemlje, dobro rješenje. Jako dobro rješenje, šta je, s njima nema puno brige, mogu se pustiti van i nemate, još bolje što su vani, da plaću bolje da su vani na otvorenim to zatvorenim. Kad je potražio onaj 5-1, svinje su to osjetile jako, jako prije, ali kad je počeo tresti, samo su sve polegale na zemlju i tako je, su čekali dok to prođe. Jedno par minuta su tako ležali, jesu niko nikud pomaklo. A sad idu i mjere, ko hoće, tako ću ja ići na tu mjeru da si obnovim štalu i proširit ću se sad odmah. I to je to, mislim, šteta je sad napustiti, recimo šara kod nas nije toliko poznata, ali bit će, kroz godinu dvije dana će vjerojatno se proširiti. Jako puno OPG-a traži sjeno, traži krmivo za svoju stoku, jer je uglavnom su stradali krovovi, to je nakislo i ta hrana je praktično u velikom dijelu neupotrebljiva. Ministarstvo je organiziralo podjelu hrane u jednom sabirnom centru u Petrinji, ali i tu smo naišli na probleme jer su mogli podići hranu samo oni koji su upisani u upisnik, imali evidentiranu svoju stoku. Mi u gradu smo ubrzo uvidjeli problem jer su nastradali svi građani i oni koji su upisani i oni koji nisu, pa smo organizirali paralelni centar u Prnjavoru Čuntičkom gdje vršimo podjelu hrane onima koji nisu upisani u upisnik, tako da bi pokrili sve da bi ta stoka preživjela i da se ne bi prodala u bescjenje. Stoku nije i sigurno neće prodati ni Josip Starešinović, još uvijek vitalni 60-godišnjak, iako mu sad nakon potresa nije lako. U štali je nekoliko krava i junica, a zid štale, da se ne sruši, povezao je s ajlom. Pa ja sam privremeno, da spasim taj zid, da se ne sruši do kraja, povezali ga s ovom sajlom i gurtnom ovim prašicom, onda podbočili smo krovište drvenima stupom mjesto betonskih, tako da pometano se stoji da se ne sruši sve do kraja i da, malo smo pojačali to. Ali neće to moći tako dugo? Pa neće moći tako dugo, to se mora ići u obnovu neku novu betonski stup, armirano željeza, pojačavati to skroz od zemlje, kopati dole babke te i stavljati armirano betonsko željezo i betonirati ono stupove. Mlijeko proizvodite pa predajete ili? Ne, žena pravi sire, imamo 6 krava, sad i 2 junice. Prije smo imali gore, ono je bilo kućica za lakto, prije smo predavali smo dok je to išlo, kad nije to više stalo i kontrole su počele velike i manje mlijeka došlo i tako da ono sve to. A kako sad, supruga i dalje radi sir? Da. A gdje ga prodajete? Pa ovako dođu ljudi kuć po, da, po narudžbama i tako. I sad isto kad je potres? Da. Da. Došla je jedna gospođa iz Zagreba, baš odnesla je 10 komara, 20. Došla tu s autom i odnesla je tako sad. Rekla da se bude javila ponovno opet kad bude trebalo, tako da to. Da. Zovu ljudi sad su kad je metla to na taj face, te društvene. I onda se ljudi se javljaju stalno za ovu, ne bih imala ni dosta toga koliko treba. Nemam puno toga, ali mlijeka sva momentalno i tako da to. I Starešinovićima su obje kuće nakon potresa neupotrebljive i nesigurne. Narušena je statika, oštećenja prevelika, pa će obje kuće trebati rušiti i zidati nove. A do tada će Josip sa suprugom živjeti u kontejneru. Ne želi se, kaže, odvajati od stoke. Po mome, ne vidim ja tu budućnosti, u bliskoj budućnosti. Ako, ali što dalje sve je to gore. Jer od onoga rata ništa se nije to popravilo, samo ide sve na gore i tako da to. Tu je seljak što je imao poljoprivredu, volio 80-ti, 70-ti, 80-ti godine, do 90-te. Onda je bio Gavrilović koji je kupljivo sve te proizvode, svinje, bikove, telad. Toga danas više nemate, sad imaš čekar Dalmatinca, nazovi ga, doću danas, ovaj tjedan, drugi tjedan, tako da to sve. Mnogobrojni poljoprivrednici stočari nakon potresa nisu uspijevali prodati svoje proizvode i stoku. Selima su krstarili nakupci, ucjenjivali mizernim cijenama. Da je to neodrživo i da ljudima treba pomoći, uvidjeli su i čelnici grada Petrinje. Naravno da smo mi u gradu morali intervenirati kako ne bi propadali proizvodi naših OPG-a. Grad Petrinja je donio jednu odluku da otkupi sve tržne viškove
poljoprivrednih proizvoda sa područja grada Petrinje. I da te iste proizvode podijeli vlastitim građanima da im donira na lokalnoj tržnici. I to smo već imali jednu akciju prošlu subotu, imat ćemo sad sljedeću subotu. Dakle, već sad smo otkupili proizvoda negdje u vrijednosti blizu pola milijuna kuna, ali akcija traje i dalje. Mi računamo da ćemo doći i do preko milijun kuna, što je za našu lokalnu samoupravu, ajde recimo, značajan izdatak. Dakle, ovo je mjera bila spašavanja samih OPG-a. I svaka čast, država je to uskočila, neovisno na ovom području, svima je dala da ljudi to obdrže, da se to ostane tu što je i da se normalno, ako se te štale i to uspio obnoviti, džabe i kuću napraviti, ako vi nemate objekta, učen to hraniti. Nekad je bilo tu ljudi, udružili se, terali su i danas smo kod tebe, sutra kod mene i tako to išlo onda. A sad više to je sve prošlost. A šta mislite, hoće se vratiti onda tu život, hoće se to obnoviti onako pa gledajte, ja kako bi trebalo? Ja sam siguran da kod mene hoće, jer dva sina imaju strašnu volju da ostanu tu i da radimo, čak da povećamo sad za tu šaru i to. A pa i u selu ima dosta tu ljudi koji bi htjeli da to, pa nisam htjeli otići iz sela sad kad je potres, niko neće sve napustiti. Je nešto malo, ali to jako malo otišao ljudi. Sve drugo ostalo u selu, niko nije otišao. Ostajete? Ostaje, ono, ne damo se. A stočarima s potresom pogođenih područja, ali drugima, stiže dobra vijest iz Ministarstva poljoprivrede. Za 10 dana, 17. veljače, počinje isplata prve rate izravnih plaćanja i IAK smjera ruralnog razvoja. Na račune poljoprivrednika stići će gotovo 2,3 milijarde kuna. Isplatit će se potpore za poljoprivredno zemljište i to za osnovno, zeleno i preraspodijeljeno plaćanje, te za mlade poljoprivrednike. A vidjeli smo i snijeg na Banovini, bio sam ondje u utorak, a evo sad temperature dosežu već i 20 Celzijevih stupnjeva. Te ekstremne oscilacije sigurno će, kažu stručnjaci, nepovoljno utjecati na ozime usjeve, mladu pšenicu i na ječam. Ratari s traktorima zbog blata ne mogu ni u polja uljane repice. Gladne biljke traže prihranu i zaštitu i to što prije, jer s prvim toplim danima bit će i štetnika pipe i sjajnika. Ova uljana repica što stidljivo proviruje ispod snijega i gladna je i nerazvijena. Jesenas je sijana nešto kasnije, pa se sa zimskim temperaturnim šokovima teže nosi. Ova snažnije korijenskog sklopa i rozete posijana je tek koji tjedan ranije. Ima više energije, no i jednoj i drugoj treba prihrana. Čim krenu sokovi, dobro ići u prihranu. Znači što prije, to bolje. Često to znade biti da noći budu hladne, dani tople. Pa znaju ljudi ići preko, znači rano ujutro i preko noći dok je smrznuto tlo. Jer teško je ići u prihranu i sa traktorima dok je vlažno tlo. I to kaže ovaj stručnjak kalijem i fosforom, koji će biljkama vratiti snagu i omogućiti rast tamo gdje u startu priprema i gnojidba nisu valjano odrađene. Zima poput ove repici ne bi smjela škoditi, no veljača, prevrtača, kažu stari, puna iznenađenja. Mi imamo, vidite, i pojedine dane da su stvarno temperature više. Ja vjerujem kad bi se sad te temperature zadržale možda jedno dva tjedna, da se zagrije malo i tlo je hladno, da intenzivnije krene, da kažemo, ta asimilacija, vlaga i hrana, pa da onda dođe do jedne ekstremnije i niži temperatura, onda bi vjerojatno bile i posljedice što se tiče smrzavanja. Ovaj iskusan ratar zato je usjeve osigurao. Repica mu je važna i dohodovna kultura, pa stvari ne prepušta slučaju. To se pokazalo dobrom praksom i mislim da moramo u tom smjeru ići maksimalno, jer to nam je jedini spas da, ukoliko nam proizvodnja ne pođe za rukom, da budemo sigurni da ćemo uspjeti vratiti makar uloženi repromaterijal. Ono što ga na repici brine za toplih dana, pojava je štetnika. Prve udaraju pipe. Kad krenu topli dani, pipa, nju ćemo morati prvu rješavati, a nju nam nije problem riješiti jer sredstva koja su nam ostala za prskanje pipu bez problema rješavaju. No problem će biti sjajnik koji dođe malo kasnije. Da, sjajnik će biti problem i to još ne znamo kakvim će on navratima nam se javljati. On je, znamo, puno opasniji, a u zaštitu smiju samo biološkim, ne baš učinkovitim preparatima. Iz zimskog mirovanja polako se bude i žitarice, ječam i pšenica. Ova velika parcela od 50 hektara zeleni se pod ovom krušaricom.
Ako zahladi, može se desiti da dolazi do golomrasca, da je počne izvlači korijen. Bilo bi dobro da je još bilo snijega, da ostane snježni pokrivač. Evo, danas je sunčano, lijepo je, pokrivač je od jutros je nestao. Bilo bi dobro da je još, pogotovo ako budu niske temperature, minus 10-15, nadamo se da neće biti, ali bi bilo dobro onda u tom slučaju da bude snježnog pokrivača. Kako je tlo mokro i podvodno, ni prihrana ovdje ne ide lako. Sve zavisi, kažem, zbog vlage. Table su podvodne, imamo i površinski voda i podzemni voda. Eventualno ako dođe do velikog minusa smrzalje, da se smrzne, pa da možemo onda prihranjivati rano ujutro, ali planiramo ići što prije u prihranu. Što ranije, jer praktički ona u busanju stvara generativne organe, nije dobro da je ona gladna, znači da je prošla cijela ova zima, eventualno da je došlo do ispiranja dušika, tako da ona što prije na neki način dobije taj dušik, jel, kod formiranja u busanju klasa, znači to je ta dužina klasa, klasića, element je rodna, što je jako važno. Ne smije se ni sa zaštitom puno čekati, kaže struka, jer s busanjem kreću i prvi korovi i guše mladu biljku. I radi se znači o herbicidima koji djeluju na korove kada niklu i nema tude sada puno filozofije, možda nije dobro čekati dugo, znači da pšenica krene, da zatvori redove, tada je puno i manje efikasan herbicid, slabije se vidi korov, zatvori korov. Za sad su ovi usjevi u solidnoj kondiciji i zdravi. Zasluga je to i ratara koji su se dobro pripremili i u optimalnim rokovima obavili jesensku sjetvu. Ne bude li ekstrema i vremenski uvjeti posluže, većih problema s ozminama neće biti. Ove brazde odmaraju i čekaju skoru proljetnu sjetvu, od koje nas dijeli tek mjesec i pol dana. Početkom godine poljoprivrednici koji proizvode prodaju u mljekomatima, jajomatima, bučomatima i sličnim uređajima moraju uvesti fiskalizaciju. To je, kažu, dodatan trošak i udar na njihovo poslovanje. Nepravedno je, tvrde, da poljoprivrednici koji iste proizvode prodaju na kućnom pragu ili na tržnici ne moraju izdavati račune. Oni pak moraju i time im se, tvrde, ruši cijena proizvoda i nekonkurentni su. Iako će vlada dati pola milijuna kuna za sve pogođene novom fiskalizacijom, vlasnici uređaja za prodaju tvrde da to ni izdaleka neće biti dovoljno. Reportaža Jasmine Grbavec. Prije 25 godina Zvonko Šincek ostavio je prijevoznički posao i odlučio je izgraditi farmu kokoši nesilica. Počeo je sa 700, u najboljim vremenima držao ih je čak 4000. No zbog krize izazvane koronavirusom smanjio je broj na 3000 nesilica, koje godišnje daju oko milijun jaja. Većinu prodaje slastičarnicama, restoranima, vrtićima. Kako bi se približio kupcima, prije 7 godina prvi se u Hrvatskoj odlučio na kupnju jajomata i nije požalio. U međuvremenu, dotrajale uređaje zamijenio je novima. Ja sam samo na novo išao radi toga da nemam problema. Dobio sam 25% sufinancije od županije. Prodao sam stare automate, nešto sam svoj novac odložio, čak sam neku pozajmicu uzeo i riješio sam na nove. Samo radi toga da imam mir. Od mira ni traga ni glasa, zbog pandemije prodaja se drastično smanjila. Ono što ju je održavalo bili su upravo jajomati, u koje sada mora ugraditi softver za fiskalizaciju, a to znači dodatan udar po džepu. Evo, ja imam puno ljudi koji su me zvali, koji su već zatvorili automate. Tu dole blizu je jedan mljekomat zatvoreni koji je starog tipa, ne može ugraditi fiskalizaciju. I onda oni vele, budemo vam vratiti. Ne možete vratiti jer mljekomat košta 10.000 eura novi. U sličnoj je situaciji i obitelj Domba iz Družbinca. Mljekarstvom se bave cijeli život i kažu to više nije samo posao, nego i način života. U ovim se stajama nalazi 30 muznih krava, koje godišnje daju oko 140.000 litara mlijeka. Manju količinu prodaju putem dvaju mljekomata. Prije 8 godina smo, sad je 8 godina, odlučili na mljekomate jer je cijena bila vrlo niska i u tome smo vidjeli prosperitet da dalje nastavimo sa proizvodnjom mlijeka. I to je sada upitno. S obzirom na to da litra mlijeka na mljekomatu stoji 6 kuna, obitelj Dombaj mora prodati 666 litara samo da otplati softver za fiskalizaciju jednog uređaja, pod uvjetom da ne trebaju ni kunu za život. Najgore je to što se tiče općenito tog sektora, da mi živimo da radimo, a netko živi od našeg rada, ne.
kaj je najžalosnije u svemu tome. Kontaktirali smo i proizvođača gdje smo kupili, on se čudi u Švicarsku da toga kod njih nema, da čemu to da se plaća porez normal, čemu sad ta fiskalizacija. No zato će Ministarstvo poljoprivrede financirati troškove nadogradnje 120 uređaja, koliko ih je u Hrvatskoj trenutačno registrirano, ali pod određenim uvjetima. Vlasnici tih uređaja moraju biti upisani u upisnik poljoprivrednika, a njihovi uređaji moraju biti upisani u odgovarajući registar subjekata i objekata u poslovanju s hranom. Do 31. ožujka moraju podnijeti zahtjev. Moraju priložiti račun za softver te tako ostvariti pravo na subvenciju za koju je resorno ministarstvo odobrilo pola milijuna kuna. No nakon što ugrade softver, troškova će biti još. Za održavanje sustava mjesečno će trebati izdvojiti 100 kuna. Ogorčeni su i žele jednak tretman kao proizvođači na tržnicama. Najviše me ljuti ta nepravda, da nismo izjednačeni sa ostalim OPG-ovima koji prodaju na tržnicama. Isto se muče, ali nije onda sad isto mi koji smo u tome svemu i oni koji recimo neće plaćati taj porez. Kakva je razlika kupiti na moj automatu ili na placu jaja? Znači one nije u fiskalizaciji, moj je. To su dodatni troškovi. Mi moramo malo podići cijene. Tu će se ljudi buniti. I pitanje je hoće li i dalje kupovati proizvode za koje unatoč uvođenju fiskalizacije neće dobiti račun. Problem je i to što je dio uređaja prestar, pa ih je nemoguće nadograditi. To je ipak prodaja koja stabilizira obiteljsko gospodarstvo, koja daje direktan kontakt sa kupcem i to je 24 sata prisutno, znači možete uvijek doći i uzeti sa stanovišta poljoprivredne komore i politički poljoprivredni gospodarstva ne bi bilo dobro da se takvi aparati zatvore. Slijedi li gašenje takvih uređaja tek će se pokazati. Malim OPG-ovima nije to nepoznat scenarij, kažu spremni su na sve. Proizvodnje više nema, znači sve manje seljaka koje se s tim bave, jer ljudi su jednostavno odustali, nema smisla se više s tim baviti dok ti staviš neku crtu, ti na kraju mjeseca nemaš zaradu, ne znam, neko s normalnom plaćom od 6-7 tisuća kuna si više na stranu stavi nek ti koji imaš, ne znam, 30 hektara zemlje. Koje ova obitelj ima dovoljno, no bez obzira na to ako ne budu imali kome prodati svoje proizvode po isplativoj cijeni, upitno je hoće li ostati raditi na djedovini. Je li ovdje riječ o diskriminaciji? Zašto se mlijeko, jaja i drugi proizvodi, pa čak i s istih OPG-ova, u jednom slučaju fiskaliziraju, a u drugom ne? Pitaću mog današnjeg gosta, već smo ga vidjeli u malo prije u reportaži, Zdravka Barača, pomoćnika ministrice poljoprivrede. Dobar dan, gospodine Barači, dobrodošli u Plodove zemlje. Dobar dan i hvala na pozivu. Je li točna informacija? Čuo sam je od ljudi koji su izravno pogođeni ovim novim sustavom fiskalizacije da se ovakav oblik fiskalizacije u EU provodi u samo dvije zemlje, u Italiji i u Mađarskoj, i zašto su Ministarstvo financija i Ministarstvo poljoprivrede inzistirali da se taj sustav uvede i u Hrvatskoj? Pa i ja raspolažem s informacijom da dvije države koriste ovakav sustav po pitanju samoposlužnih uređaja. Kad govorimo o razlozima, evo, želim istaknuti da je praktično izmjene i dopune zakona o fiskalizaciji u prometu gotovinom stupio na snagu 1. siječnja 2019. godine, gdje je najavljena ova obveza fiskalizacije samoposlužnih uređaja sa odgodom od 2 godine. Dakle, Ministarstvo financija, koje je predlagatelj bilo ovog zakona, kojeg je Hrvatski sabor usvojio, je ostavio mogućnost od 2 godine prilagodbe svim vlasnicima samoposlužnih uređaja, kako u ovom dijelu gdje se prodaju poljoprivredni proizvodi, tako i za druge samoposlužne uređaje putem kojih se prodaju slatkiši, topli napici i tako dalje. Jeste li Ministarstvo financija ukazali na činjenicu kako je u Hrvatskoj otprilike 17.000 samoposlužnih uređaja, a kako je uređaja u kojima se prodaju isključivo poljoprivredni proizvodi, čini mi se 108 ili 110. Dakle, zanemariva brojka u odnosu na ukupan broj uređaja i da je u stvari besmisleno da se uvodi fiskalizacija u takve uređaje. Naravno da jesmo razgovarali i pokušali ukazati na specifičnosti tih proizvoda, da su oni zapravo jedan od oblika kratkih lanaca prodaje
što je jedna evropska politika danas, jedan način da do proizvođača, od proizvođača do potrošača dođe proizvod odista kvalitetan, dođe svježi proizvod. Sve to pozitivno što govorite. Je li Ministarstvo financija reagiralo? Ne, Ministarstvo financija je ostalo pri stavu da tu iznimki ne bi trebalo biti kad su u pitanju samoposlužni uređaji. Tim više što mi jesmo pratili što se dešava, vidjeli smo da se uređaji ne fiskaliziraju, a situacija je u javnosti posebno naglašena bila tijekom studenog i prosinca prošle godine. Uoči uvođenja fiskalizacije. Tako je, da, jer je taj isti zakon i prateći pravilnici propisali su da je krajnji rok za fiskalizaciju 31. siječnja. Dakle, nekih mjesec i po dva dana prije krajnjeg roka te su stvari bile jako naglašene u javnosti i mi smo tada kao Ministarstvo poljoprivrede, evo vidjelo se to i iz ovog priloga, odlučili reagirati. Pozvali smo predstavnike vlasnika samoposlužnih uređaja u ministarstvo, nazočila je ministrica poljoprivrede gospođa Vučković, gdje smo se mi dogovorili da ćemo kao Ministarstvo poljoprivrede izraditi jedan program putem kojeg ćemo pokriti ove troškove koji su spomenuti u ovom prilogu. Riječ je o 5000 kuna po samoposlužnom uređaju. Do 5000 kuna je obično taj trošak. Dakle, ono što smo definirali programom, to je 500.000 kuna budžet za pokriće tih troškova i do 5000 kuna po samoposlužnom uređaju. Rok za podnošenje zahtjeva za potporom je 31. ožujka ove godine. Dakle, praktično jedina dokumentacija koja je potrebna je podnešeni zahtjev i dokaz o plaćenom računu na ime fiskalizacije, dakle ugradnje i uređaja i pratećeg softvera radi ostvarivanja online komunikacije s poreznom upravom. U redu, ali od 110 samoposlužnih uređaja u kojima se prodaju poljoprivredni proizvodi, polovica tih uređaja je zastarjelo i u njih se uopće ne može uvesti fiskalizacija, internetska veza sa Ministarstvom financija kako bi se pratio promet. Dakle, ti ljudi su prisiljeni, dakle, te uređaje otpisati i ne baviti se tim poslom na način kako su se bavili do sada. Ne. Mi smo napravili analizu svih tih uređaja po mogućnosti fiskalizacije. Naše informacije govore da u ovom trenutku samo jedan uređaj, i to Mljekomat, dakle za prodaju mlijeka, nije s obzirom na godinu proizvodnje u mogućnosti se prilagoditi zahtjevima fiskalizacije, dok svi drugi uređaji ne bi trebali imati taj problem. Ja sad moram vjerovati vama, iako informacije s terena govore da je otprilike polovica tih uređaja ne može napraviti, ne može se fiskalizirati suvremenim softverom. Kontaktirali smo i onaj dio vlasnika koji su udruženi kroz određene organizacijske oblike, zadruge, udruge itd. Kontaktirali smo i one vlasnike koji nisu uključeni i kažem, u ovom trenutku, ja ne kažem da je to 100% sigurna informacija, ali do nas je došla informacija temeljem, kažem, analize vlasnika, temeljem analize tih uređaja, da svega jedan uređaj ne zadovoljava kriterije i mogućnosti implementacije sustava fiskalizacije. Iako, kažem, predvidjeli smo i takve stvari. Razgovaramo u Ministarstvu poljoprivrede da kroz jednu od mjera ruralnog razvoja, najvjerojatnije kroz podmjeru 4.2, proširimo dakle mogućnost među prihvatljivim troškovima, između ostalog i nabave ovakvih uređaja, dakle ne samo za ovog gospodina koji ne može sprovesti fiskalizaciju, nego iz razloga što taj način prodaje odista držimo jednim kvalitetnim načinom, kvalitetnim pristupom potrošaču. Dakle, kroz ovakve programe vidimo mogućnost i širenja tog segmenta prodaje, a ne samo spašavanja trenutačne situacije. To će biti jednoga dana, ali hajde da objasnimo ovo. Dakle, vlasnik OPG-a, ako svoje poljoprivredne proizvode prodaje na klupi na tržnici, nije obveznik fiskalizacije. Ako te iste proizvode prodaje pola metra dalje u samoposlužnom uređaju, on je obveznik fiskalizacije. Nije li to nelogično? Probajte mi to objasniti. Pa gledajte, ja također gledamo na tu situaciju na način da netko tko prodaje proizvod 5 metara doslovno od vlasnika. Da kažemo isti proizvod. Da, isti proizvod. Gledajte, zakon je regulirao sad u ovom trenutku tako, željeći, odnosno sa intencijom da apsolutno sve
samoposlužne uređaje u državi, dakle stavi u jedan oblik neizravnog financijskog nadzora, a to zapravo fiskalizacija je, i po pitanju dakle nastojanja uspostavljanja financijske discipline i sa željom normalno da se utvrdi i platni promet, odnosno promet gotovinom i promet roba koji se odvija preko tih uređaja. Ali vi ste u istu ravan stavili ljude koji prodaju grickalice, kavu ili primjerice u servisima gdje ljudi sami ubacuju novac kako bi pousisavali ovaj svoj automobil sa ljudima koji prodaju proizvode sa vlastitih gospodarstava. Dakle, ako je intencija... Jesmo, evo, kažem, ponavljam, obavili smo određene razgovore u poreznoj upravi, ukazivali na specifičnost upravo na ovaj način kako ste spomenuli, jer mi vidimo u Ministarstvu poljoprivrede jasnu razliku između nekog ko prodaje mlijeko iz ovog štalskog objekta kojeg smo imali vidjeti prilike. Kako to ne vidimo u Ministarstvu financija? Pa gledajte, to sad onda nije pitanje za mene. U trenutku kad smo dobili odgovor da se neće raditi u ovom trenutku iznimke između samoposlužnih uređaja s obzirom na vrstu proizvoda koji se prodaje putem njih, kad smo shvatili dakle da će ostati takav pristup i takav stav, mi smo kao Ministarstvo poljoprivrede odlučili dakle kroz ovaj program pomoći u fiskalizaciji do 5000 kuna za softver. Tako je, izaći u susret vlasnicima tih mljekomata. Jeste li u Ministarstvu poljoprivrede ili Ministarstvu financija izračunali financijske učinke uvođenja ovakve mjere? Čini mi se da će uvođenje fiskalizacije u samoposlužne uređaje za prodaju poljoprivrednih proizvoda nanijeti više štete nego koristi. Pa mi se nadamo da neće nanijeti više štete, jer je ovaj program... A koliko država može uprihodovati primjerice uvođenje fiskalizacije u ovakve aparate? Evo sad ću reći... Nadamo se da neće napraviti više štete. Zapravo intencija ovog programa je da se održe, a kažem kroz neke druge programe nastojat ćemo i jačati taj segment prodaje. To je jedna strana priče. S druge strane, ja mogu sad vrlo teško reći koji će biti financijski učinci, dakle fiskalizacije, budući da mi u ovom trenutku odista nemamo. Ni Ministarstvo financija, ni Ministarstvo poljoprivrede nemamo pravi uvid u volumen proizvoda koji se plasira na ovaj način putem samoposlužnih uređaja. Ali ako ih ima 110 u Hrvatskoj, onda to nije nekakav veliki novac. Slažem se da to nisu velike količine, onda vjerovatno neće biti u pozadini ni veliki novac, ali kažem, pristup je porezne uprave da se u ovom trenutku u istu ravan praktično stave svi samoposlužni uređaji. Gospodin Barač, čuo sam od vlasnika samoposlužnih uređaja, kako oni Ministarstvu poljoprivrede mjesečno moraju plaćati 50 kuna i smatraju to nepotrebnim parafiskalnim nametom. Je li to točno i za šta te novac uopće ide? Po kojoj osnovi oni plaćaju? Ne znam, 50 kuna dakle, da plaćaju Ministarstvu poljoprivrede. Dakle, svaki mjesec, svaki vlasnik samoposlužnog uređaja koji prodaje poljoprivredne proizvode plaća Ministarstvu poljoprivrede. Je li to točno? Evo, ja nemam tu informaciju da plaćaju. Ja bih volio znati po kojoj osnovi to plaćaju i kome plaćaju. Evo, ja kao pomoćnik ministrice sam zadužen za vođenje uprave za stočarstvo i kvalitetu hrane. Mi takav parafiskalni, ja bih ga nazvao odmah parafiskalnim nametom, nemamo u evidenciji. Ja ne znam kome točno idu ta sredstva. Ako idu, evo, stvarno nemam tu informaciju. Dakle, ja vas pitam dakle, ono što sam čuo od ljudi. Volio bih znati po kojoj osnovi to plaće, pa njima valjda na nekakvoj fakturi ili računu piše po kojoj osnovi su dužni platiti pitam, 50 kuna. Pitam što sam čuo. Dobro, evo, i samo za kraj, dakle, neki od vlasnika ovih aparata kažu ajde, imajte malo srca, malo budite fleksibilniji, tolerantniji, jer... Država od uvođenja fiskalizacije na ovaj način neće imati neke pretjerane koristi, a ljudi bi vjerojatno mogli ostati bez određenog izvora prihoda. Gledajte, reagirali smo na ovaj način. Tu je i kod ovog dijela samoposlužnih uređaja preko kojih se plasira mlijeko i jaje na početku ovog priloga spomenuto da su oni sad dobili nepotrebni trošak uvođenja i uređaja i softvera i tako dalje. Dakle, evo, poruka je nećete imati taj trošak. Treći veljače je izašao i pravilnik. Dakle, od jučer svi oni koji imaju račun da su platili dakle, trošak fiskalizacije mogu preko Agroneta
prijaviti se za potporu, isprintati sve to skupa, dakle prijavu, priložiti račun i očekivati vrlo sredstvo, vrlo brzo novce, vrlo brzo 100% refundirana sredstva po osnovi fiskalizacije. Hvala vam lijepa. Ne znam jesmo li u stvari s ovim razgovorom završili ovu temu. Ne. Hoće li biti još nezadovoljnih? Pratit ćemo. U stvari bilo bi dobro da se ova mjera 4.2 ili koju ste spomenuli za samoposlužni aparat, da se može taj novac za kupnju novih povući iz europskih fondova. Da. Slažem se i držim da je to jedan od načina da jačamo zapravo ovaj segment. Gospodin Barač, hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala na pozivu. Veljača prevrtača opravdava svoj naziv, jer u narednim danima ponovno će biti temperaturnih kolebanja. Još sutra se očekuje nastavak južine, a potom slijede hladniji dani, no već za vikend ponovno zatopljenje. Najniža jutarnja temperatura zraka u kontinentalnim krajevima očekuje se oko -4 sredinom razdoblja, kada je potrebno biti na oprezu od smrzavanja osjetljiva bilja. Uzduž Jadrana očekuje se oko 4, a u zauvalju moguće i vin niže. Najniže vrijednosti temperature zraka na Jadranu očekuju se oko 13 na sjevernom dijelu, te oko 15 na jugu. U kontinentalnim predjelima krajem tjedna očekuje se do 10 stupnjeva Celzijusa, a moguće i koji stupanj više. Tijekom siječnja gotovo u cijeloj zemlji pala je iznad prosječna količina oborine. Višak nakupljene vode dobro će doći u nakupljanju rezervi za sljedeću sjetvenu sezonu, posebice uzduž Jadrana. Najveće količine oborine idućih dana vjerojatne su u prvoj polovini razdoblja, kada se očekuje oblačno vrijeme s kišom u većem dijelu zemlje, posebice uzduž Jadrana, gdje su mogući jaki do olujni udari vjetra. Stoga se preporučuje radove u maslinicima i vinogradima obaviti u drugoj polovini razdoblja, uz svakodnevno praćenje prognoze. Tlo se u Dalmaciji dovoljno zagrijalo za sjetvu ranih kultura, kako u klijalištima, tako i na otvorenom. Srednja dnevna temperatura sjetvenog sloja tla uzduž Jadrana očekuje se oko 9 na sjeveru te oko 11 na jugu, u nizinama oko 4 stupnja Celzijusa sredinom tjedna, a prema kraju razdoblja slijedi porast. Suhe dane poželjno je iskoristiti za sadnju novih voćaka, gnojidbu i orezivanje maslinika i vinograda. Također, kako bi spriječili pojavu mrazopuca u ovoj izmjeni hladnih jutara i toplih dana, voćke koje još uvijek nisu objeljene, potrebno je što prije zaštititi premazom i tako spriječiti naglo zagrijavanje kore pod utjecajem sunčevih zraka, a time i njeno moguće pucanje. Za planiranje radova svakako pratite dnevne prognoze oborine. U Istri, kaže naša Klara Dujmović, još ima ovčara i kozara. Od ovaca najviše uzgajaju autohtone istarske ovce. Nema ih puno, svega 1200 životinja, ali odlične su zbog mesa i mlijeka koje ovčari prerađuju u visoko cijenjeni sir. Mlijeko i prodaju, a cijena mu dostiže i cijenu litre benzina. Kozari uzgajaju istarske koze, a u posljednje vrijeme i alpine zbog znatno više mlijeka. Kozji sirevi su prava skupocjena delikatesa. Sa 170 ovaca stado Valtera Vitasovića jedno je od većih u Istri. Time se profesionalno bavi i od uzgoja živi njegova peteročlana obitelj. Ovce drži zbog mlijeka i mesa. Janjad je posebno tražena oko Uskrsa kada se zbog velike ponude teško prodaje, ali to kod njega nije slučaj. Janjaca ima gotovo cijele godine. Tempiram vidim. Naprimjer, ako su me pitali ljudi da bi za Božić jance, ove godine, kao što je bilo prije, nisam imao. A onda sam stavio ovnove da mi se tjeraju prije da imam za Božić. E tako isto tempiram da imam u maju janjaca i u 8. mjesecu. Tu se može tempirat. Stavi se ovnove, gleda se 50 komada da se natjera, onda se ovnove odvoji mjesec dana, onda poslije se stavi ponovo i tako se dobije otegnuto janjenje. Nije ono sve u mjesec dana horuk. Na taj način godišnje dobije i do 140 janjaca. Prosječno ih proda za 800 kuna. Godišnje proda i oko 8000 litara mlijeka. U šali kaže da se cijeni kao benzin, u otkupu za litru dobije 10 kuna. Kao Agapi kaže, živim, ono nije. Ja znam da sir ide skuplje, normalno, ali je i više posla. Tako je, tu se moramo gledati s te strane. Ja mlijeko pomuze, stavim u laktofriz, moja priča je gotova. A sirom je više posla, veća zarada, ali
nekada je bolje imati i 100 kuna odmah nego 200, no možda. No upravo se za taj put odlučio Vedran Macan. Umjesto da mlijeko daje u otkup, prerađuje ga u sir. Od 130 istarskih ovaca dobio oko tonu i pol sira godišnje. Za 170 kuna po kilogramu prodaje ga na kućnom pragu i na manifestacijama koje su ovoga ljeta zbog pandemije izostale, pa je u Zrionici ostalo i nešto sira. 170 kuna nije previsoka cijena, znači vidimo na tržištu i ostale sireve od paškog i tako dalje idu 250 kuna i više. Kvalitetom smo lila, bimo rekli, pa ne vidim razlog zašto bi bilo jeftinije. Sama to cijena zadovoljava, baš i ne me zadovoljava. Ja bih volio biti malo skuplji, da pokrijemo bolje troškove. Ovčji je sir u procesu zaštite izvornosti, što će mu, nadaju se proizvođači, donijeti veću prepoznatljivost i cijenu na tržištu, ali biti i dokaz kvalitete. Danas kupac se teško može mjeriti jedno po etiketi koju staviš na sir, ali danas je popularno svakakve etikete stavljati na sir, tako da imamo na tržištu i otočki, i didovi, i ovo i ona sir, svi ti nazivi te asociraju na neku domaću kvalitetu, međutim kad pogledaš ona sitna slova na deklaraciji, to su daleke zemlje proizvodnje, a kupac dobiva dojam da je dobio nešto domaće. Ne. Sitnih slova na etiketi ni podvala nema na kozijim sirevima proizvedenima na farmi obitelji Winkler. Prirodni su, ekološki, bez umjetnih aditiva. U prosjeku muzu 200 litara mlijeka dnevno, sada kada imaju kozliće puno manje. Danas je bila prva mužnja, malo smo olakšali vimena jer naše koze ipak naprave malo više koliko ovi mali mogu pocikat. Ne? Sad mi ovu razliku jedan ujutro pomuzo. Prije desetak su godina doselili iz Slovenije i kupili prvih 30 koza Alpina. Danas imaju pravo gospodarstvo s 250 koza, 8 zaposlenih, staju, siranu i svoja prodajna mjesta. Na početku smo čak planirali da ćemo se baviti prodajem mlijeka, ali tržište je takvo da nismo sa tim čak ni mogli uspjeti ono vrijeme prije, govorim prije 10-12 godina. I onda smo odlučili da ipak najbolje napravimo i konačni proizvod, ipak imamo jako dobro mlijeko. Tajna visoke kakvoće mlijeka je slobodna ispaša na kojoj se koze hrane s 200 različitih biljaka. Od mlijeka dobivaju široku paletu proizvoda, od jogurta i skute do svježih i zrelih sireva. Radimo samo od nepasteriziranog mlijeka, što znači da temperaturu u samoj proizvodnji nikad ne dižemo iznad 37 stupnjeva, što je nekako ta prirodna temperatura kod mužnje. Nakon samog procesa proizvodnje, sirevi idu u zorionicu, gdje ih držimo na nekoj konstantnoj temperaturi od 15-16 stupnjeva i na visokoj vlagi. Njihovi polutvrdi sirevi dostižu cijenu od 260 kuna po kilogramu. Iako najviše prodaju na kućnom pragu, ovi su kozi sirevi prava delicija u kojoj se uživa i izvan zemlje. Bilo je trenutaka da su sirevi do Amerike došli, sada dogovaramo nešto u nekoj trgovini u Singapuru, tako da stvarno mislim da je sir dobio renome po jako širokom području zapravo. Priča bolje nego mi sami. A njihova je priča s kozijim sirevima čista pozitiva. Poteškoća svugdje ima, no na njih se ne obaziru jer im je, kažu, dosta tužnih žalopojki. Ovo je, poručuju, čisti kozi rege. I za kraj jedna pozitivna priča. Unatoč niskim cijenama mlijeka ima u Hrvatskoj i uspješnih mljekara. Pranjići iz Drenovaca drže na svojoj farmi 90 grla stoke, među kojima i 40 muznih krava. Posljednjih godina proizvode i sir, a njihova mini sirana višestruko je nagrađivana. Tajna je uspjeha, kažu, prije svega u upornosti, ali i genima. Borbi za bolje sutra ne samo njih kao obitelji, nego i cijele Slavonije. Bolje sutra u plodnoj ravnici neumorno gradi obitelj Pranjić. Na svojoj modernoj farmi imaju 90 grla stoke. Prije nabave prvih junica iz Austrije sam strašno puno učio, išao na predavanja, obilazio farme i što po Hrvatskoj, to u Austriji, Njemačkoj, tako da sam vidio kako to funkcionira. I ko je spreman na taj način raditi, ja mislim da može uspjeti. A
onda rezultati kad tad moraju doći. I došli su. Izgradili su višestruko nagrađivanu mini siranu. Na dan prerade 500 litara mlijeka. Krenula sam u biti sa u ljetnoj kuhinjici sa jednom malom šerpicom. Ubrzo je ta šerpica krenula od 50 litara, pa kotao 150 litara, sad imam kotao 300 litara, pa na kraju krajeva mi i on sad premali. Gledamo uvijek da ne budemo dosadni, znači da ne bude to, ne znam, znači krenula sam sa tim kuhanim sirom, radimo polutvrdi sir, pa su onda ljudi hoće jogurt, pa napravim jogurt, pa voćni jogurt. Sad trenutno isto znači kefir. Ne prerađujemo svu količinu koju proizvedemo, nego dio predajemo još uvijek otkupljivaču, a koliko nam treba, toliko proizvodimo. Poslovi oko zemlje i stoke ovdje su svakodnevica. Srećom u obitelji Pranjić petero je djece. Svi nam pomažu, djeca su uključena od ove najmanje koja trenutno nije tu. Ona isto znači je sa mnom u proizvodnji. Svi su s nama. U ovom poslu nije da neko ima određen posao, svi radimo sve, sad neko nešto radi više, neko manje, ali kako ko stigne tako radi nešto. Nije lako, nije jednostavno, ali se može uz dovoljno truda i volje. Vidiš li se onda i u Drenovcima dugoročno? Pa da, nego gdje drugdje nego u Drenovcima. Prvo riješim školu i to obaveze što moram svoje i onda ostatak dana sve što treba pomoći. Ja od malena pomažem tati i stalno radim to i to mi se počelo sviđati i sad to želim to nastaviti raditi. A upravo je ova mladost temelj revitalizacije hrvatskog sela. Meni cijela moja životna nagrada, bez obzira što smo i u proizvodnji mlijeka dobri i u proizvodnji sira smo sad dobri, meni najveća nagrada da naša djeca prepoznaju to, za sad je hvala Bogu tako, i da ostanu to i da nastave u biti, da njihove obitelje vide egzistenciju na selu, da se na selu može lijepo živjeti, da budu zadovoljni, sretni od svog truda i rada. Mukotrpan rad i trud uvijek se isplate. Prvorazredni sirevi obitelji Pranjić nagrađeni su i na svjetskim natjecanjima. Tajna njihova uspjeha na izgled je vrlo jednostavna. Tajna? Pa upornost, ljubav prema poslu koji radimo, ljubav prema selu i na kraju krajeva da u biti prestanemo sa tim nekakvim proizvodima za koje ne znamo ni porijeklo ni ništa. Evo, zbog tog smo u biti pomalo uspijevamo u ovome što radimo. Jasno da onaj ko želi kupiti domaći proizvod i sam sam takav, spreman sam izdvojiti nešto više. Ne samo što znam što jedem, nego direktno pomažem tog proizvođača i čuvam i njegovo i svoje radno mjesto. Ja sam iz Drenovaca i kupujem ovo zato što oni moji su mještani i što je kvalitetno. Od kad se zapravo otvorila ova sirana, nigdje drugdje niti ne kupujemo sireve za naše obiteljske potrebe. Kvalitetna poljoprivredna proizvodnja zahtjeva predanost i ulaganja. Modernizacijom su postigli povećanje od 30% u proizvodnji mlijeka. Proizvodnja po kravi je čak 26 litara. Ovdje ipak se odvijaju 3 mužnje dnevno na robotu. Prije smo to sve morali, da ne kažem, pješke odrađivati, analizirati sve, a sad vam to, taj program nudi sve, samo morate to svaki dan redovno ažurirati, gledati, tako da možete na vrijeme reagirati na pojavu upale, bolesti ili nešto, gonjenje, sve evidentira sustav. Ja i djeci sad kažem, ako ćete računati radni sat i koliko ćete vremena raditi na svome, možete se odmah spakovati i otići. To ja njima svaki dan kažem. Radimo i 17 i 18 kad je tempo, nema tu, mislim, ne računamo, u biti ne računaš. Ali kažem, bitno je u biti ljubav prvenstveno prema selu, prema toj proizvodnji mlijeka i ono što ja kažem, znači vidjeti zadovoljstvo u tome. Unatoč brojnim izazovima ne odustaju. Budućnost vide u autohtonoj proizvodnji i razvoju seoskog turizma. I to je sve za danas, toliko poštovani gledatelji. Vjerujem da ćemo sljedeći put više doznati o zatvaranju Virovitičke šećerane i što će biti s dvije preostale, Osječkoj i Županjskoj. S terena nam stižu informacije i oko zavrzlama s upisnikom. Ima dosta nejasnoća, poljoprivrednicima mnogo toga nije jasno i vjerujem da ćemo u sljedećoj emisiji doznati odgovore zašto je tome tako. Biće naravno i drugih tema. Pišite nam na plodovezemlje@hrt.hr ili pismom na Prisavlje 3 Zagreb. Vidimo se i za tjedan dana. Poštovani gledatelji, doviđenja.